Već tradicionalno četvrtu godinu za redom bajkeri grada udruženi zajedno, ali u organizaciji motokluba Otpisani, priređuju jedno lijepo druženje sa najmlađim sugrađanima grada Prijedora uz podjelu novogodišnjih paketića. Ure sam došla zato što dolaze ovdje Deda Mrazovi. Stvarno sam jako zadovoljna, ovo je za nas jedna velika radost. Ovo je baš divno što su došli, da, što su pripremili i što su nam dali paketiće. Bajkeri grada Prijedora, dakle, udruženi, jel tu ovdje danas ima nekoliko motoklubova. Naravno, organizacija motokluba Otpisani, podijelili smo nekih 450 paketa na nekoliko lokacija, znači u centru grada, u dnu grada i ovdje u Čirkin polju. Evo vidjeli se ovdje kao okupilo se dosta djece, došlo je puno i roditelja, dovele djecu i nadam se da smo ih barem malo obradovali. Mi to radimo svake godine, ovo je već četvrta godina ili peta u nizu, tako ćemo i dalje nastaviti. I naš motoklub radi ne samo humanitarne akcije, nego ovako i neke dobrovoljne, dobrotvorne. Znači sve ono što jedan bajker treba da pokaže koliko mi imamo dušu. Dakle, mi nismo ljudi, što kažu uvijek nekako neraspoloženi, mi smo vrlo raspoloženi ljudi, družimo se. To su sve ljudi koji rade, zaposleni, znači volimo motore i ne vozimo ih brzo. Svako dijete koje se našlo u gradu dobilo je paketić, ali i priliku da se slika sa Djeda Mraz bajkerima, koji je ovog puta bilo preko 50. Kao i svake godine mi se odazovemo za podjelu paketića za djecu za novogodišnje dane i vidimo da su nam djeca radosna, vesela i u budući ćemo isto da ih iznenađujemo sa paketićima i tako. Zadovoljni mi, zadovoljna djeca, radosni mi, radosna djeca, spremamo se već od ove godine, spremamo se za dogodne, trudit ćemo se da prikupimo što više paketića, da obradujemo što više naših malih sugrađana. Motoklub Otpisani, ali i drugi motoristi nastavljaju sa svojim djelovanjem, tako da su za mjesec januar pripremili akcije dobrovoljnog darivanja krvi, kao i podjelu pomoći najugroženijim porodicama sa Prijedorske regije.